pozdrav svima. Jedna od najpopularnijih rubrika na Stilueti je Dog Loveri, a mi smo čuli da se jedan od najdog friendly ureda u Rijeci nalazi upravo ovdje. Dogma Nekretnine. Idemo ih posjetiti. Subota u Rijeci, evo posjetili smo Dogma Nekretnine ured. Ja bih rekla slobodno da ovo najšarmantniji, najdlakaviji ured u kojem smo mi ikad bili. Je li uvijek ovako lajavo? Pa nije uvijek, ali subotom redovito je. Znači, inače, nama je subota dan slobodnog oblačenja, kada agenti mogu doći ne u odjelima, nego u džinsu i kako casual. A unazad par godina smo uveli pravilo da mogu doći sa svojim kućnim ljubimcima. Vlada je jako prijazna i prijateljska atmosfera, jedni drugima pričuvate pse, pa evo čak i Perla ovdje je na nekom čuvanju, čini nam se. Da, Perla je pasić od naše odvjetnice koja je sad na ugovoru, pa evo ja je čuvam. Babysitete. To je sasvim u redu. Ono što je jako pohvalno i isto što smo čuli da je praksa i klijenti dolaze čak sa psima. Pa je, pa evo, nama su svi klijenti sa kućnim ljubimcima dobro došli. Evo i svi koji god žele doći, evo, neka dođu slobodno, naš ured je otvoren za naše četvronožne prijatelje i ljubimce. U to smo se sami uvjerili. Evo, pa u pravilu, zadnje vrijeme pas nije samo dodatak, pas je doista član obitelji. Evo, kako to sad funkcionira u svijetu nekretnina? Jeste vi primijetili taj jedan trend i tu jednu posebnu ljubav zadnjih godina? Pa je, ja neću čak reći da je pas dio obitelji, on je privilegirani dio obitelji i jako puno ljudi prilikom kupnje nekretnine posebnu pažnju posvećuju upravo kućnim ljubimcima i tome da ta nekretnina pruža njihovom kućnom ljubimcu maksimalnu kvalitetu života. Obraća se pažnja, ne znam, na dvorišta, na balkone, na šetnice i sve skupa što kućnim ljubimcima znači povećava kvalitetu života. Eto, da nam je biti jedan kućni ljubimac koji obitava u domu. Hvala što ste nas primili i pokazali nam vašu radnu svakodnevicu. Ništa, hvala vama, pozdrav. Dogma, sad su mi neke stvari puno jasnije. Osim što je pas čovjeku najbolji prijatelj, osim što je član obitelji, danas smo imali prilike vidjeti da čovjek i pas mogu biti jako dobri poslovni suradnici i asistenti. Hvala Dogmi, pratite nas i dalje.